očekivanja ministarstva obrade želimo podsjetiti, poručiti kako su ženski pokreti diljem svijeta, ali i na ovim našim prostorima uvijek iskazivali snažan otpor fašizmu, militarizmu i nacionalizmu. Imamo pravo na slobodnu i odgovornu odluku želimo li imati djecu ili ne. Zato što sve imamo pravo na najviše moguće standarde zdravstvene zaštite i njege i zato što žene žele rađati u položajima koje odgovaraju našem tijelu, a ne našim doktorima. I između ostalog zato što žene nisu sredstvo za proizvodnju radne snage. Naše tijelo je područje borbe i želimo da se preko njega prestanu loviti koplja. Niti smo sluge države i inkubatori nacije, niti smo sluge crkve i kapitalizma. Želimo da se prestanu kršiti naša reproduktivna i seksualna prava. Imamo pravo na nenasilje i nediskriminaciju, bez obzira na našu dob, vjeru, političko ili drugo uvjerenje, nacionalno ili socijalno podrijetlo, društveni položaj ili rodni identitet. Imamo pravo na svoje tijelo. Cijenu gurati slobodno tržište koje je slobodno i demokratsko samo na papiru. Jer stvarno se svakodnevno podsjeća kako nemamo sve i svi jednake šanse, jednak pristup niti jednake startne pozicije. Ne samo da nemamo jednake šanse za uspjeh, već nemamo niti jednake šanse da svojim radom osiguramo minimum zadovoljenje osnovnih egzistencijalnih potreba. Cilj je kapitalizma uvjeriti nas kako nema potrebe da preispitujemo društveni ugovor prema kojem svoje vrijeme i rad prodajemo poslodavcu koji naše vrijeme i rad ne cijeni, sve za plaću koja nam ne osigurava dostojan život. Ekonomska kriza do koje nas je upravo taj kapitalizam doveo, dodatno širi prostor za ucjene. Jer odbijemo smiješno nisku plaću. Na to radno mjesto čeka mnoštvo koji će iste uvjete prihvatiti. Ne zato što plaću smatraju dostojnom, već zato što moraju jesti. O feminizaciji siromaštva. Mlade žene nemaju priliku zaraditi plaću od koje mogu samostalno živjeti, trudnice dobivaju otkaze, umirovljenice pokušavaju dokučiti kako preživjeti s 1200 kuna mjesečno, a diskriminacija se nastavlja prilikom razgovora za posao na radnom mjestu zbog životnih odabira. Prepoznajemo kao društvo da homofobija, transfobija i mnoge druge fobije onemogućavaju našim sugrađankama i sugrađanima ostvarenje svog ljudskog i radničkog potencijala. Prepoznajemo da ih tjeramo na skrivanje vlastitog identiteta. Prepoznajemo i marširajmo. Za vlastita prava i za prava svih članica i članova našeg društva. Marširajmo protiv mizoginije, protiv neplaćenog kućanskog rada, protiv diskriminacije svih koji se ne uklapaju u heteropatriarhalnu matricu. Marširajmo za dostojan život u zajednici koja prepoznaje sve naše boje i različitosti. Marširajmo za društvene promjene. Pozvale smo vas, žene, radnice, sestre, majke, bake, lezbijke, aktivistkinje. Vas koji ste preživjele nasilje, sve vas koji se protiv nasilja borite, sve koji prepoznajete da je ovo trenutak u kojem se treba reći dosta prije nego bude prekasno. Pozvale smo vas da nam se pridružite u noćnom maršu i pozivamo vas da u toj borbi ustrajemo cijelu godinu.